Cijeni gledatelji, poštovanje, dobra vam večer, dobrodošli na jedno, nadam se, ugodno rukometno druženje, prijateljska pripremna utakmica naše reprezentacije protiv Italije i to u Puli, u dvorani Mate Parlova, u gradu u kojem rukometna reprezentacija nije bila dosta dugo, pa gotovo 10 godina i evo prilike da vidimo kako to izgledamo uoči nadolazećeg svjetskog prvenstva koje za nas počinje 13. siječnja i to utakmicom protiv Egipta. Vjerujem da znate da smo svrstani u skupinu sa Egiptom, sa SAD-om i sa Marokom i to na prvi pogled ne izgleda ništa spektakularno ili teško, ali ono što je problem, igramo sa Egiptom u prvom kolu i to je vrlo važna utakmica za nas koja bi uvelike mogla odrediti i čitav smjer našeg nastupa na svjetskom prvenstvu. Znate da je Egipat kao domaćin onog zadnjeg svjetskog prvenstva bio jako dobar i da je eliminiran poslije drame u nokaut fazi protiv Danske. Ovo danas je nešto posve drugačije. Italija, kao što znate, nije neka rukometna super sila, ali Italija je ovoga trenutka savršen test za našu reprezentaciju. Moramo uzeti u obzir da su tek 3 dana priprema u Poreču odrađena, da je ovo početak, da vremena ima zapravo jako malo do 13. siječnja. Italija će danas, vjerujem, svima poslužiti ovdje da vidimo gdje smo ovoga trenutka. Malo se toga moglo napraviti u protekla 3 dana. Domagoj Duvnjak, naš kapetan, je jedan od onih koji je stigao među zadnjima u Poreć, kako to obično biva sa igračima koji igraju njemačku Bundesligu. Oni su zadnji koji su se priključili. Među njima je i naš izbornik Hrvoje Horvat koji od ove sezone ima i taj klubski angažman. Postao je trener Veclara nedavno i on je također naknadno stigao ovdje. Ali ono što je dobro, što je u ovakvoj situaciji gdje smo ipak obilježeni sa brojnim ozljedama i izbivanjima, da Horvat ovdje večeras ima ono najbolje što se nudi i što može iskoristiti u ovome trenutku. 35 igrača je na onom širem popisu koji konkurira za svjetsko prvenstvo, ali ovdje je 22 igrača i vidjet ćemo danas kako će, kažem, to djelovati protiv Italije. Luka Cindrić, ne treba ga predstavljati, posebno motiviran, silno, kao i Mate Šuljić. Mate je dobro poznat i on već neko vrijeme s reprezentacijom. Naš pivot Nikola Grahovac također pun želje nakon dobrih partija u PPD Zagrebu, koji se jako digao u zadnje vrijeme i upisao neke važne, velike pobjede i uzeo bodove s kojima PPD Zagreb može ozbiljno konkurirati za prolazak skupine. Tu je još jedan pivot, nije novi jer je i Marin Šipić bio već itekako angažiran u reprezentaciji, ali kada spominjem neka nova lica, onda svakako treba reći da je na vratima Dino Slavić, dakle u paru danas sa Matom Šuljićem. Tu je i treći vratar Dominik Kuzmanović, međutim danas se Horvat odlučio za naš dvojac Slavić i Šuljića. Ovo je naš stručni stožer, izbornik Horvat i njegov pomoćnik Ivano Balić. Ivano Balić koji je prva 2 zapravo dana tih porečkih priprema odradio samostalno jer se čekao dolazak Horvata. Sada je sve kompletirano i dakle ovo je naša prva ta pripremna akcija, utakmica u Puli protiv reprezentacije Italije. Biće prilike da nešto kasnije i čujemo i kažemo više o Italiji i njezinom rukometu, ali ono za početak dovoljno da su od dvoranskih sportova u Italiji i odbojka i košarka daleko ispred rukometa. A sada himne. Italia, se ne sta
Doista lijepa atmosfera u Puli, u dvorani Mate Parlova, gdje se tražila ulaznica više, gdje je, pa rekao bih, gotovo 3000 ljudi, da je baš se osjeća i možda na valu ovog uspjeha nogometne reprezentacije, publika željna nekako nastavka, da tako kažem, te emocije ili tog podražaja koji donosi sport ili nacionalni sport, a to svakako rukomet u Hrvatskoj je. Evo Hrvoja Horvata koji je dosta toga zamislio za ovaj kratki period, koliko traju pripreme, ali ono što je možda i nekako primaran zadatak je sačuvati igrače od, ne daj Bože, ozljeda danas i svih ovih dana, ali i probati uvesti neke inovacije ili ubrzati našu igru. Posebice će se raditi na tranziciji, da probamo po polovremenu realizirati neke lake golove, kako se to voli reći, 3 ili 4 takva komada po polovremenu. To bi nam bio jedan iskorak, jer u nekim zadnjim akcijama dosta smo se mučili u tom segmentu. Vidjeli ste i kako izgledaju sastavi, bit će prilike da i pobliže upoznamo kako to djeluje na terenu. Suce ne treba, vjerujem, pretjerano upoznavati, to je najpoznatiji naš sudački par, iskusni internacionalci koji su proglašavani i za najbolje suce svijeta. To su Slavonci, Matija Gubica iz Višnjevca i Boris Milošević iz Osijeka. Oni će voditi taj dvoboj. Inicijalno bilo je zamišljeno da i sutra igramo jednu utakmicu s Italijom zatvorenog tipa, ali od toga se odustalo. Dakle, ovo je taj naš jedini dvoboj s Talijanima u ovom pripremnom periodu. Počela je utakmica u Puli, prva lopta za Hrvatsku. Sretno Hrvatska! Da vidimo kako će to izgledati. Naša vanjska linija, Cindrić, Duvnjak i Šebetić. Musa je tamo na crti, pa onda Mihić, tu je i Filip Glavaš na krilu. Ide dobro sada lopta Duvnjaka, ali već su podignute ruke sudaca. Označeno je pasivan napad. Znate da je po novome ili relativno novome moguće ostvariti 4 dodavanja na podignute ruke i mislim da su nam ostala još samo 2 za ovaj napad. Šebetić se mora pridići i lopta za Duvnjaka. Italijani traže da nam se oduzme lopta. Suci pokazuju na 9 metara i da vidimo, vjerojatno nam preostaje samo šut Duvnjaka preko bloka. Ide Domagoj Duvnjak. Evo pogotka našeg kapetana za 1:0 nakon malo više od minute igre u Puli. Prvi posjed za Italiju. To je Maroki s loptom. Pa onda jedan od braće Mengon, Simone Mengon, broj 15. Lijevo je Bulzamini. Maroki. Bulzamini. Maroki na crtu, vrlo lijepo. Zaustavljeno prekršajem. Pokazuju suci da je to start za 7 metara. Vrlo
jednostavna talijanska akcija. Evo žutog kartona za Šebetića koji je napravio ovaj prekršaj nad Andreom Parsinijem. Povratnik u reprezentaciju nakon gotovo 3 godine. Luka Šebetić. Da vidimo Marokija. Siguran Pablo Marocchi, inače član francuske Nice, jedan od najboljih talijanskih igrača koji je ovdje večeras u Puli. Imaju nešto ozljeda Italijani, imamo ih i mi i previše, ali morat ćemo se krpati, morat ćemo naći dobitnu kombinaciju u ovom kratkom periodu. Cindrić lijepo pripremljeno, evo i Cindrića. Njegov prvi pogodak. Vraćamo prednost na 2-1, ponovno na Marocchi stvara probleme, ali Musa ide fino. Dobar izlazak Muse. Čuli ste već, vjerujem, i ranije, ali ponovit ću da nećemo na svjetskom prvenstvu imati Davida Mandića, Marka Mamića, Halila Jaganjca, vratara Ivana Pešića, a po novome ili kako stvari stoje, ni Ivana Čupića koji je također na tom dugom popisu ozlijeđenih. Evo dobrog poteza, evo finog pogotka za Italiju. Davide Bulzamini. Za novo izjednačenje, probali smo brzo odgovoriti, međutim ovo će biti što? Ovo će biti sedmerac plus 2 minute. Ide isključenje. Prvo danas za ovaj start nad Filipom Glavašem. Evo tog trenutka još jednom. Tommaso De Angelis. Prvo isključenje na utakmici. Pogodak je postignut. Filip Glavaš. Filip Glavaš vraća našu prednost na 3-2. Talijani će biti bez vratara. Probat će kompenzirati taj manjak u napadu. Tako što su, kažem, bez vratara prvi put. Još jedna potvrda da je isključenje zaradio Tommaso De Angelis. Marocchi. Šebetić dobro izlazi, pa još jednom Marocchi. Kakav udarac, ali kakva obrana. Ispod ruke je to Bulzamini probao, ali nije nasio, nije se dao nadmudriti Mate Šunjić. Evo prve intervencije Mate Šunjića. Član francuskog Ivrija. Gotovo 5 minuta igre u Puli. Duvnjak. Cindrić. Probao je proslijediti na krilo za Mihića, ali to su Talijani presjekli. Nicolo Dantino je bio taj koji je zadnji dirao to. Još jednom preko Dantina napadamo, još jednom dolazimo do pogotka. Fino. Lovro Mihić. Izvrsno igra ove sezone Lovro. 36 pogodaka u Ligi prvaka je zabio za svoju Vislu iz Plocka. Mihić. I donio nam je prvi put 2 pogotka prednosti na ovoj utakmici. Koristimo dakle tog igrača više. Još 15 sekundi Italija će biti kompletna. Marocchi. Bulzamini. Nema prostora kroz sredinu. Još jednom nam probleme stvara Pablo Marocchi. Organizator talijanskog napada, ali opasan itekako po gol. Dobar protok lopte, velika rupa u našoj obrani. I odmah ide kazna, već spomenuti Pablo Marocchi. 4-3. Stižemo se promijeniti, dakle Srna van. Vraća se umjesto njega Cindrić. Tako je bilo zamišljeno što se tiče početka utakmice, da koristimo tu jednu promjenu.
Još jednom su se suci oglasili. Upozorenje za Talijane. Nicolo Dantino je upozoren. Ide nastavak našeg napada. Duvnjak, jedan šase Duvnjaka. Njegov drugi pogodak, 5-3. Maroki opet na crtu, opet su to dobro zamislili Talijani. Sreća po nas nisu uspjeli iskontrolirati. Srna je ovdje zaustavljen prekršajem. Ali Mihić iz drugog plana u naletu. Međutim, suci neće dopustiti. Jedna konfuzija je sada nastala. Suci su zaustavili čistu akciju, misleći da je zapisnički stol tražio da se to zaustavi. Međutim, zapisnički stol kaže ne. Delegat ove utakmice, gospođa Lidija Bojić-Čačić, kaže ne. Sve je čisto, može se nastaviti. I ide Mihić ovoga puta. S druge strane, fino. Mala konfuzija ili pomutnja u talijanskim redovima. I evo pogotka za 6-3. Prvi put 3 razlike. Italija je samo jednom igrala na svjetskom prvenstvu, sada već prilično daleke. 1997. To je bilo svjetsko prvenstvo u Japanu. Znakovito, izbornik Italije bio je Lino Červar. Lino Červar je napravio taj povijesni uspjeh sa Talijanima. I nisu bili baš ni prolaznici tamo, ne može se to ni pošto reći. Igrali su egal s Norveškom, dobili su Argentinu na tom svjetskom prvenstvu. Ali od 98. kad su bili domaćini Eura, Talijani od tad su bez nastupa na velikoj sceni. Ovdje Mihić koristi još jednu loptu. Fino. Ponovno Lovro Mihić. I krade Mihić. Čista situacija. 8-3. Za čas smo stigli na +5 na krilima super raspoloženog Lovre Mihića. Ne samo da zabija, nego i odlično anticipira igru, presjekao ovo i strčao kontru, došao do lakog pogotka i natjerao talijanskog izbornika Riccarda Trilinija na prvi timeout. Prima di tutti, la seconda fase, Pablo qua, la prima palla qui perché fanno degli anticipi diretti, non possiamo fare flashback. Quindi va bene gli 1 contro 1 di Simone e di Pablo e Bursa che arriva da dietro. In attacco giochiamo Ekdal, sia con Svan o senza Svan, e tu lanci i terzini a centro e la scalata di qua. E mi provi Freiburg anche, quindi o Ekdal o Freiburg. Vediamo, in caso vai nel primo. Ok, andiamo, rimani. In difesa, forza! In difesa rimani 5-1 su Spagna. Italiani! Dai, difesa, facciamo. Prva kriza u talijanskoj igri. Danas 8-3. Za čas je Hrvatska pobjegla na 5 pogodaka prednosti. To je 4-0 naša serija. I da vidimo jesu li se Talijani konsolidirali. Mogu li odgovoriti jednim boljim napadom nakon timeouta. Maroki. Tamo nema prostora. Evo prijestupa, kaže Gubica i Milošević. Evo nama nove šanse iz tranzicije. To je ono na čemu Horvat inzistira. Duvnjakova lopta na crtu. Musa je primio i Musa je prvi put zabio. 9-3. Šunjić. Dobro došla obrana i njega da nam lansira kakvu kontru, ali nemamo potrebe sada juriti. I odlučili smo napasti na postavljenu obranu Italije. Evo tog poteza još jednom. Djelujemo mirno, djelujemo svježe, pa rekao bih i lepršavo, napadački apsolutno dominantni, obrambeno sigurno Horvat još nije zadovoljan.
ali rano je, tek je 10. minuta. Šebetić je jednom solo akcijom lijepo pogodio. 10-3. Na drugoj strani Zicer. Ispali smo prejednostavno, prebrzo. I kažnjava to Andrea Parzini. Još jedan dobar igrač koji igra za francuski Istres, ali uzvraćamo i mi preko našeg kružnog napadača Musa za 11-4. Nekoliko promjena u Italiji. Ide njihov novi napad. Mengon. Onda Marko Mengon. Simone Mengon. Težak promašaj Mengona. Duvnjak već juriša na drugu stranu. Ostavljena lopta za Šebetića koji je to na trenutak ispustio, pa onda ipak uspio iskontrolirati. Žali Šebetić za propuštenom prilikom iz tranzicije, ali novi napad imamo. Šebetić koji je prošao pravu kalvariju u Ukrajini, spašavao praktički živu glavu. Prošle zime, prvih dana te nesretne agresije, tog rata u Ukrajini. I na kraju se skrasio u Njemačkoj. Šebetić ove sezone član Mindena. Imao je problema s ozljedom, dugo se mučio, ali Šebetić se diže definitivno. Evo i Line Červara koji je naravno tu uvijek prisutan kao jedan od savjetnika, kao vječni zapravo autoritet hrvatskog rukometa. Evo pogotka. Uzvraća Italija nakon relativno dugo vremena. Pogodak za Italiju, broj 11, to je Nicolo Dantino koji igra u Španjolskoj. 11-5. Srna. Ali odmah ide šut. Cindrić vidi rupu u talijanskoj obrani i diže natrag prednost na +7. Duvnjak dosta jedan nespretan start. Srećom ispalo je sve dobro i sa Davidom Bulzaminijem. Bližimo se polovici igre. U prvom dijelu 12-5 je rezultat. Znate kako to treneri vole reći u pripremnim utakmicama, da je rezultat u drugom planu, ali lijepo je vidjeti ovaj trenutačni rezultat na semaforu. Manojlović, probio se Manojlović, ali nije zabio Kristijan Manojlović i evo prilike da možda i naraste ta naša prednost. Prvi put i na 8 razlike. Nismo se promijenili ovoga puta, odnosno sad će Duvnjak prepustiti svoje mjesto Cindriću. Cindrić je sad naš srednjak, naš organizator igre. Srna je lijevo, Šebetić desno, Musa i dalje na crti. Na krilima bez promjene, desno Glavaš, lijevo Mihić. Srna. Cindrić, Šebetić,
Označen je pasivan napad, podignute su sudačke ruke, moramo brzo gledati prema vratima. Srna preuzima odgovornost, pod prekršajem Srna daje pas na krilo i ostalo je još, čini mi se, jedno dodavanje, kaže Boris Milošević. Dakle, treba nam ekspresan šut ovdje, u suprotnom lopta će biti za Italiju. Promjena na talijanskim vratima, tu je sada Andrea Koleulori koji je zamijenio Matu Volarevića. Metkovac, inače Mate Volarević, brani za Italiju. I da vidimo, Srna mora uzeti taj šut. Kakav gol! Kakav gol! Srna je to isprašio pod gredu. Super gol Zvonimira Srne za 8 razlike. 13-5, najveća prednost Hrvatske večeras. Ovo vrijedi vidjeti još. Manojlović. Prošao je Manojlović i ovoga puta je uspio zabiti. Bio je blizu te lopte Šunjić, ali nekako mu je izmigoljila. Ušla u gol, ovdje smo probali organizirati svoj brzi centar, međutim pogriješili smo pri tome i lopta je opet za Italiju. Ušli smo u drugu polovicu prvog dijela. Manojlović iz drugog plana prijeti, ogromna rupa se otvorila i Italija sada uzvraća dvama pogodcima u nizu Kristijana Manojlovića. Time out je prvi za Hrvatsku. Da čujemo Horvata. 7 golova, stojimo široko u obrani. Pa ne mogu nas razvlačiti tamo, idemo u zone gdje nećemo biti. Kompaktno, četvorica u sredini, držimo središnji dio zone. Van 9 nemamo šta tražiti. Ko će nas prepucati? Ajmo se držati tih principa. Ostajemo gusto, ne razvlačimo zonu, bekovi jače stišći kad je lopta na kontrastrani. Idemo, mijenjamo, Šušnja, povučeš, zašipamo obrana napad. Marica, Kraljević, Kara, tu si na beku, Jelinić, Half, Šarac, Trica, četvorka. Može? Ajde, ajde! Iza svi! Prvi zamor ili prvi trenutak u kojem smo izgubili zamah u ovoj utakmici i odmah je reagirao Horvat, čim je Italija povezala dva pogotka u kratko vremena i evo kompletno praktički naših novih snaga na terenu. Promijenio je sve Horvat, idemo s jednom bitno drugačijom postavom, ima tu iskustva, ali ima i puno mladosti, vidjet ćemo kako će to izgledati. Jelinić, Šarac, Karačić, pa potom Klarica, Šipić je na crti, a sada je Paolo Kraljević na poziciji desnog krila. Nema prekršaja ovdje, ali uspio je pokupiti ovu loptu Karačić. Karačić na krilo, ali prijestup je, kažu suci. Ništa od ove naše akcije. Ide talijanska kontra. Možemo li uspriječiti? Ne. 3 pogotka u nizu Italija. Sada je pobjegao Pirani. 13-8. Bilo je 13-5 u jednom trenutku, to je tih 8 razlike kao naša najveća prednost. Sada talijanska serija 3-0. Sve je spremno za nastavak. Karačić će pokrenuti naš novi napad. Šarac.
Karačić. Još jednom traži se rješenje ovdje sa Klaricom. Klarica, označen ponovno pasivni napad, dobra obrana Italije, mučimo se, ali kad sve stane onda ispliva individualna kvaliteta Igora Karačića koji je preuzeo odgovornost i lijepo pogodio prvi pogodak Karačića, čovjeka koji je godinama već nositelj hrvatske reprezentacije. Evo tog poteza još jednom. Vrlo važan trenutak u kojem smo spriječili nastavak talijanske serije. A sada Italijani pokazuju da bi trebalo prebrisati podlogu. Suci uvažavaju tu sugestiju i Gubica i Milošević traže da se to prebriše sada. Što je dobro. Treba svesti na minimum rizika od ozljeda. Mengon, Manojlović, ali isključenje, prvi put danas isključenje kod Hrvatske. Da vidimo, ide Šarac van, ali ide i Šunjić, prepušta svoje mjesto Dini Slaviću. Slavić koji je ove sezone u sjajnoj formi, na vratima PPD Zagreba, jedan od 4 najbolja vratara Lige prvaka. Ovdje nije uspio zaustaviti, siguran sa 7 metara, Pablo Marocchi. Dakle, prvo isključenje kod nas, bez vratara smo sada mi. I da vidimo kako ćemo se adaptirati sada u ovoj fazi igre. Klarica na krilo, težak kut, ali ide Kraljević, prvi njegov pogodak danas. Paolo Kraljević, jedan od tih mladih snaga. Još jedan član PPD Zagreba, još jedan igrač iz te plejade Novog Vala, čije vrijeme dolazi i koji je apsolutni kandidat za mjesto u Švedskoj, jer imamo velikih problema na tom desnom krilu, gdje nemamo Čupića, po svemu sudeći ga nećemo imati na svjetskom prvenstvu. Kraljević je jedan od tih igrača koji je debitirao još tamo pod vodstvom Vlade Šole u PPD Zagrebu, a sada nastavlja pod paskom Slavka Goluže. Lijepo. Evo Klarice. Ovdje je malo sreće da vidimo možemo li uzeti loptu. Možemo. 16-9 ostaje. Probali su Italijani pogoditi naša prazna vrata dok se nije vratio Šunjić, ali nije bilo preciznosti i kompletni smo. Vraća se Šunjić na gol. Ovo je bilo lijepo. Prvi pogodak Josipa Šarca. Ulazimo u zadnjih 10 minuta prvog dijela, ali Italija prebrzo uzvraća, prejednostavno dolazi do pogotka i to je nešto čime nije zadovoljan Hrvoje Horvat ovoga trenutka, ali barem u napadu to izgleda dobro, moćno. Ako nije pogodak, onda je novi sedmerac, kaže Gubica Milošević.
Nova promjena na talijanskim vratima, sva tri vratara smo već vidjeli, evo i tog trećeg. Salaha Rijahija, mladi Rijahi, nema pogotka, Karačić je uzdrmao vratnicu. Kao da je ispala lopta Karačiću u trenutku šuta. Vraća se u igru Kristijan Manojlović. U igru Italije, naravno. Maroki. Manojlović. Manojlović dosta nam je problema stvorio. Vrlo hrabar, vrlo prodoran igrač i Kristijan Manojlović dolazi do novog pogotka. 17-11, na drugoj strani probali smo brzim centrom. Malo sreće sada, otišla je lopta u korner. Šarac. I Šipić. Šipić, evo i njega. 18-11, Marin je Šipić i on je već godinama ovdje uz poneka izbivanja s velikih akcija. Neupitno napadački naš najpotentniji pivot. Međutim, Marin Šipić ne igra obranu. Dakle, ne igra u oba smjera. I zato nam treba promjena. Manojlović. Mengon. Maroki. Maroki rijetko griješi, ali ovo je krivo predao Maroki. Evo naše čiste kontre. Lijepo. Istrčao je to Paolo Kraljević. 19-11 plus 8. Izjednačena najveća prednost, ali iz krila ponovno Italija uzvraća. Ponovno već uobičajena promjena u ovom sistemu Horvata. Dakle, Šušnja koji je zadužen za obranu, koji je stožerni igrač u obrambenoj formaciji. Sada prepušta mjesto kružnog napadača za Šipića. Klarica i Šipić. Tu ima posla za suce. 9 metara. Karačić. Šarac se diže i Šarac pogađa. Još jednom siguran izvana Josip Šarac. 20-12. Oduzeta lopta. Novi napad za Hrvatsku. Ovo je talijanski izbornik Riccardo Trillini, čovjek koji je relativno dugo tu na ovom mjestu od 2017. Ima taj veliki cilj, veliku želju da konačno Italiju odvede na jedno veliko natjecanje i kako stvari stoje, to bi se moglo ostvariti 2024. Italija bi mogla otići na europsko prvenstvo prvi put nakon 1998. Italija koja je u skupini sa Francuskom i Poljskom, odnosno Latvijom, i ukoliko bi dobila obje utakmice protiv Latvije, mogla bi biti jedna od 4 najbolje treće plasirane ekipe kvalifikacija i mogla bi konačno vidjeti veliku smotru. Sada je Talijanima označen pasivan napad, proigravanje na crtu, ali zaustavljeno. Ipak je prekršaj. Axel Opedisano. A Šušnja mora van, nažalost. 2 minute za Leona Šušnju. Ali dobro, za trenere svakako korisno da u ovim pripremnim utakmicama i taj segment igre probamo što bolje uštimati. Višak je odmah na krilu, ali tu je i Šunjić. Odlična intervencija Mate Šunjića.
koji skida zicer Talijanima i nudi priliku Hrvatskoj da prvi put ode na 9 pogodaka prednosti. Ušli smo u zadnjih 5 minuta prvog dijela. Ponovno su prazna naša vrata, ponovno kompenziramo u napadu to isključenje. Šarac, Karačić, još jednom Šarac. Karačić, fino. Siguran, miran Karačić, iskusan igrač, odgovoran igrač. 21-12. Još jednom Šuljić. Krila se izmjenjuju, ali Šuljić i dalje po starom. Nova obrana. Umberto Bronzo je zaustavljen ovdje. Evo šanse da možda okončamo prvo poluvrijeme i dvoznamenkastom prednošću. Karačić, Klarica. Klarica na crtu. Tu je Šipić. 22-12. Naša najveća prednost u ovoj utakmici. Vića tamo iz petnih žila, talijanski izbornik, Trilini, Umberto zove svoje krilo, Umberta Bronza da napuste igru i šalje umjesto njega novog igrača, to je Leo Prantner koji je član Cuenke, španjolskog kluba. Vidjet ćemo što može Prantner. A ovdje ide pogodak izvana ovoga puta. Simone Mengon. Nova promjena, šušnja van, Šipić ponovno unutra. Malo sreće za Italiju, odbilo se to. Prevarilo Šunjića. Nije bilo neke naročite snage u tom šutu, ali ušlo je. Karačić. Dobro ga prati Mengon. Opstruira hrvatski napad. Ulazimo u zadnje 2 minute prvog dijela. Karačić. Šarac i šteta. Malo presnažno Šarac. Nije uspio doći do ove lopte Marin Jelinić. Mengon. Manojlović, riskantan pas, nema koristi od njega još uvijek. Mengon. Manojlović i to je klasično probijanje. Prvi put da griješi Kristijan Manojlović. Jedan od igrača koji nam je stvorio najviše problema. Ovdje ga je fino pričekao Karačić s obje noge na zemlji i tu nema nikakvih dilema za Gubicu i Miloševića. Lopta je za Hrvatsku. Ušli smo u zadnju minutu, možda i naš zadnji napad u prvom dijelu. Klarica, evo ga. Luka Lovre Klarica. Još jedan od onih koji traži, rekao bih, iz drugog plana svoju priliku da ode na svjetsko prvenstvo. Italija brzo uzvraća, ali nama ostaje još 30 sekundi u prvom poluvremenu da probamo vratiti 10 razlike i da probamo otići na predah s tih plus 10. Hrvatska, službeni spiker pokušava malo i animirati publiku da pomogne za ovaj zadnji napad. Da vidimo što smo spremili, imamo li kakav specijal ovdje. Cepelin, ali neće proći Cepelin.
Nije uspio Šarac pogoditi, dobra obrana talijanskog vratara i onda šut s dobrih 12 metara, možda i više. Potegnuo je silovito Marko Mengon, ali nema pogotka. Ostaje dakle 23-14 nakon prvih pola sata naše prve pripremne utakmice za svjetsko prvenstvo protiv Italije nakon svega 3 dana odrađenih priprema u Poreču i mislim da sa onim viđenim protiv ovakvog suparnika koji jasno nije pravo mjerilo, ali u ovoj fazi priprema apsolutno je dobro došla Italija i mislim da možemo biti zadovoljni s onim što vidimo. Napadački smo raznovrsni, lepršavi, imamo dosta motiva, djelujemo svježe, obrambeno ima tu još dosta posla, ali vjerujem da će i u drugom dijelu ta obrambena razina biti i nešto jača karika u našoj reprezentaciji. Evo kako izgleda ta statistika nakon prvog dijela. Svi relevantni statistički pokazatelji su na našoj strani, a ovo su Istrijanci. Lovro Mihić, 4 pogotka, igrao samo prvih 15 minuta, ali upravo smo na Mihićevim pogodcima izgradili tu prednost, pa onda Dubnjak 2, Kraljević, Šarac i Karačić, dakle svi po 2, Manojlović i Maroki, 2 najopasnija Talijana, obojica po 3 pogotka. Toliko za sad, vratit ćemo se početkom nastavka slikom ponovno u Pulu u dvoranu Mate Parlova. Cijeni gledatelji, lijepi pozdrav, poštovanje, dobrodošli natrag na tu našu prvu pripremnu prijateljsku utakmicu za nadolazeće svjetsko prvenstvo. Hrvatska rukometna reprezentacija vodi protiv Italije u Puli 23-14. Rezultat praktički nijednoga trenutka nije bio upitan. Vrlo rano smo ostvarili konkretnu opipljivu prednost već u početnoj fazi utakmice na krilima izvrsno raspoloženog Lovre Mihića koji je s 4 pogotka i naš prvi strijelac za sad. Pobjegli smo u jednom trenutku i na 10 razlike. Imali smo jedan pad u igri gdje smo izgubili zamah za kratko, ali odmah je to zaustavio Hrvoje Horvat time-outom, promijenio kompletnu postavu i ti igrači koji su krenuli u taj drugi dio prvog poluvremena vrlo brzo su našli ritam i izgradili ovih 9 razlike koliko je na poluvremenu. Ostao sam dužan reći i informaciju da danas nema Ivana Martinovića ovdje, iako je on apsolutno tu kao kandidat za odlazak na svjetsko prvenstvo. Ivan je dobio jednu poštedu i još uvijek ima problema sa skočnim zglobom. Jedna neugodna ozljeda koja ga je udaljila dobrih mjesec dana. Zaradio je utakmici njemačke Bundeslige, ali vjerujem da ćemo i Ivana vidjeti u utakmicama koje dolaze, a to su dvije na predstojećem HEP kupu koji će se igrati s prvim danima nove godine, a tamo su nam suparnici Makedonija i Izrael kao zadnji test za svjetsko prvenstvo i prvi dvoboj protiv Egipta. Ovdje prvi pogodak za Italiju u drugom dijelu. Odmah je to prošlo, pogodio je s krila Nicolo Dantino, koji također igra u Španjolskoj. 4 ili 5 igrača ove Italije nastupa u Španjolskoj. Italijani puno ulažu u rukomet i u muški i u ženski. Tradicionalno se rukomet u Italiji igrao najbolje i najviše na sjeveru zemlje, u Trstu, u Bolzanu, u ovim, da tako kažem, bogatijim dijelovima zemlje, ali širi se to s godinama i na ostatak države i liga se definitivno
diže. Ovdje nije prošla čista kontra, malo sreće sada za Hrvatsku, nije iskoristio to Marko Mengon, ostaje 23-15, propušta Italija otvoriti nastavak utakmice dvama pogodcima. Šebetić, Srna. Srna. Traže Italijani da se označi pasivan napad. Mislim da nismo daleko od toga, ali evo dobre lopte za Musu i ušlo je prvi pogodak u drugom dijelu. Željko Musa. Čovjek koji nam je ostao u lijepom sjećanju iz Švedske. Da vidimo ovo 2 minute. 2 minute jer je neoprezno ovo napravio De Angelis koji je napucao loptom u glavu našeg vratara Slavića i suci su procijenili da je to za 2 minute. Da vidimo još jednom. Kažem, ostao nam je Musa u lijepom sjećanju iz Švedske u koju se vraćamo. Doduše, tamo je to bilo europsko prvenstvo. Vjerujem da se mnogi toga sjećaju. Prije 3 godine uskoro, 2020. I ona epska bitka protiv Norveške u polufinalu gdje smo došli do pobjede upravo time pogodkom Muse za plasman u finale gdje nas je pak porazila Španjolska. Bio je to siječanj 2020. A koji tjedan poslije svijet je stao jer je to bio i uvod u koronavirus. Koronavirus koji je radio tarmar prošle sezone na europskom prvenstvu u našim redovima u Mađarskoj. Nadam se da je ta priča zauvijek gotova i u profi sportu. Mengon. Bulzamini nije uspio proigrati na crtu. Prazna su vrata i lijepo. Evo pogotka. Evo kazne. 25-15. Filip Glavaš. Filip Glavaš koji je član slovenskog Trebnja i koji je također jedan od kandidata na toj poziciji desnog krila koja nam je tanka uoči ovog svjetskog prvenstva zbog brojnih ozljeda koje smo doživjeli. Mengon. Nema pogotka. Nema pogotka s krila. Probao je opet Pirani. Jeremy Pirani, ali lopta odlazi dalje od naših vrata i evo prilike da možda i prvi put povedemo iz 11 razlike. Siječnja utakmica protiv Egipta, najvažnija, apsolutno najvažnija u prvoj fazi natjecanja. Drugo kolo 15. siječnja protiv SAD-a ne bi trebao biti problem. SAD je potpuni outsider, a onda Maroko 17. siječnja također ne bi trebao biti problem, ali zbog toga prijenosa bodova i križanja sa skupinom koja nam dolazi u drugoj fazi, a tamo su Danska, Belgija, Bahrein i Tunis. I iznimno je važno da dobijemo Egipta, da dobijemo te prve bodove na startu i da protiv izravnog rivala budemo bolji u tom međusobnom omjeru za drugu fazu natjecanja. Zaustavljeno vrijeme, 5 minuta i 25 sekundi igre u drugom dijelu. Opet će se prebrisati podloga. ...22 igrača su na ovim pripremama. Horvat ima 16 mjesta u Švedskoj, dakle 16 u zapisniku, plus još 4
zamjene koje ima pravo povesti, s obzirom da Švedska nije blizu. Vrlo vjerojatno će 20 igrača na put, dakle imat ćemo i 4 pričuve koje će po potrebi onda koristiti i rotirati izbornik Horvat u Jönköpingu gdje je naša skupina. Ali prije toga treba će dobiti neke odgovore na postavljena pitanja i danas u ovoj utakmici, ali i onima koje slijede gdje su suparnici nešto ozbiljniji poput Makedonije. Mengon, lijepa akcija, ali obrana pa onda sedmerac. Pokazuju Gubica i Milošević da je to bio prekršaj i evo opet te prilike za Marokija. Pablo Maroki. Maroki. Siguran još jednom. To je 4. pogodak Marokija koji je uz Manojlovića i prvi strijelac Italije. Cindrić, Srna i Šebetić i dalje naša vanjska linija. Musa na crti, a Glavaš i Mihić na krilima. Srna, Šebetić, Srna. Čvrsto na Cindrića, dobro Italija obstruira naš napad, označen je pasivan napad i evo ga, lijepo Srna pod pritiskom oduzimanja lopte. Zvonimir Srna za povratak na +11. Odlično zatvara Glavaš, nema prostora na krilu za Jeremija Piranija. Mijenjaju Italijani, Bulzamini van, vraća se u igru Maroki. Ide vani Marko Mengon, prepušta svoje mjesto za Kristijana Manojlovića. Simone Mengon, Manojlović, Barzini, Maroki, izgubljena lopta, bacio se poput mačke Glavaš ovdje, presjekao to, Srna gleda koja je bolja opcija, još uvijek možemo napasti nepostavljenu obranu i napašćemo ju, visoki luk lopte, odlična procjena, Šušnja, evo i njegovog pogotka, 28-16, nova najveća prednost na utakmici. Maroki, suci su zaustavili to. Biće 9-terac za Italiju. Evo talijanske klupe. Vrlo zahvalni Italijani što su dobili priliku igrati protiv jedne reprezentacije kako oni izuzetno respektiraju i kako priželjkuju da oni sami budu jednog dana Italija koja, kažem, ima priliku otići na europsko prvenstvo. Evo nam Slavića. Fenomenalna obrana Dine Slavića. Rekao sam na početku, ponovit ću za one koji su se uključili kasnije, da je Slavić jedan od najboljih vratara Lige prvaka u majici PPD Zagreba. 3. po broju obrana i među 4 najbolja po postotku. Time out Italija. Inače ćeš mijenjati obrana napad sad sa Cindrom. Jela, tamo si Gojka, Šipa, na beku si tamo. Miha ostaješ vani, desna strana ostaje ista, Šule je vani, ti ćeš biti inače obrambeno mijenjati. Može, Cindra, imamo 7 na 6. Ajmo. I četvorka. Ajde. I do svih, Hrvatska. Napravit ćete blok na način. Timeout Hrvoja Horvata.
29-16, 13 pogodaka prednosti, velika razlika u kvaliteti između hrvatske i talijanske rukometne reprezentacije, ali u ovoj fazi priprema na početku dobar, mudar odabir nakon samo 3 dana naših priprema. Evo prilike da vidimo i neke nove taktičke zamisli Hrvoja Horvata u ovoj utakmici. Idemo 7-6. Prvi put danas imamo dakle situaciju u kojoj ćemo igrati 7-6. Za mnoge još uvijek kontroverzan napad. Neki zaziru od 7-6 dan danas, ali ozbiljne ekipe imaju uvijek i tu opciju 7-6, ali tu mora biti sve posloženo dobro jer svaka greška je praktički pogodak suparnika. Prazna naša vrata. 2 su pivota, na crti su i Musa i Šipić i možemo li stvoriti višak negdje? Ne, za sada Italija to relativno dobro brani. Srna, Cindrić, evo viška na krilu, Glavaš se diže i Glavaš pogađa. Filip Glavaš, 30-16 za novu najveću razliku, 14. Prva proba, ta 7-6 je prošla. Musa vrlo agresivan u obrani, zaustavlja taj talijanski pokušaj preko Parzinija, tog njihovog pivota iz francuskog Istra, koji ništa specijalno ovdje nije pokazao jer je dobro čuvan, dobro pažen od naših. 10 minuta igre u nastavku u kojima smo podigli prednost na 14, bilo je 9 na poluvremenu. Maroki, riskantan pas, ali malo sreće ima Maroki, odbila se lopta, još jednom kreće Maroki, Mengon, Maroki, Simone Mengon, Manojlović puca spoda, ali Slavić baca na drugu stranu na prazna vrata, ali ipak se stigao vratiti i obraniti. To je Mate Volarević na talijanskim vratima, obrana se piše Volareviću, rekao sam u prvom dijelu, Metkovac, Mate Volarević, jedan čudan put, rukometni okolni, rekao bih, otišao je u Italiju, branio dugo za Bolzano, pa jedno vrijeme bio u Njemačkoj. Mate Volarević sada u Brixenu, Metkovac koji je dobio putovnicu Italije, naturalizirani Hrvat u talijanskim redovima i ovdje je upisao on obranu, ali upisao je novu i Dino Slavić. Hrvatska ori se pulskom dvoranom Mate Parlova. Lijepo. Šipić, poznat po tome da ima bogat repertoar rješenja. Samo raste naša prednost. 31-16 na drugoj strani. Sedmerac i isključenje. Glavaš priznaje svoj start. Ispričat će se suparniku. To je Jeremy Pirani. Evo nove prilike iz sedmerca za Marokija. Promjena na našim vratima. Šunjić. Maroki nezaustavljiv. Rutiner. Siguran Maroki. Cindrić. Srna. Pored vrata puca Zvonimir Srna. Šut spoda iz koraka Srne. Na drugoj strani Italija brzo uzvraća. Ovdje je došlo do sudara. Nadam se ništa strašno ipak. Ne daj Bože nekih ozljeda. I tako ih je previše u profi sportu, da vidimo još jednom
to je noga o nogu bila, to zna biti bolno, potkoljenice su u pitanju, ali oba igrača su na nogama i to je jedino važno ovoga trenutka. Sve je okej. Kod Talijana Davide Bulzamini u našim redovima to je Paolo Kraljević. Treba će možda i predah neko vrijeme, ali ništa dramatično. Nadam se samo trenutna bol. Sve je u redu. Odmah je došao i Domagoj Duvnjak, naš kapetan, provjeriti je li sve u redu. Palac gore. Kraljevića kaže da je. I idemo dalje u novi napad. Klarica. Cindrić, pa onda Srna. Još jednom Cindrić. Srna. Traži prostor kroz sredinu. Lijepo proigrava Srna. Ne samo da je pucački raspoložen, da može zabiti izvana, nego gleda suigrače, gleda priliku kako podvaliti loptu. Zvonimir Srna, jedan od stožernih igrača PPD Zagreba, koji je u ovom zadnjem periodu pred stanku ostvario, pa rekao bih čak i senzacionalne pobjede protiv Vesprema doma, potom bod u Bukureštu i pobjeda kod Visle u Plocku, koji su lansirali Zagreb nakon pa možda i nekoliko godina. Konačno jedan pravi rezultat Zagreba. Braća Mengon kombiniraju ovdje, to su Marko i Simone, nema pogotka. Tukao je Marko Mengon, odbilo se od grede, ostaje 32-18. Idemo polako prema zadnjoj četvrtini utakmice u kojoj je Hrvatska opravdala ulogu apsolutnog favorita i ovdje nije bilo nikakvih problema, osim onog jednog perioda u kojem je malo došlo do pada u našoj igri, ali Horvat je to odmah u korijenu sasjekao i našao ponovno dobitnu postavu. Klarica. Cindrić, lijepo. Luka Cindrić, još jedan njegov potez. Duvnjak dugo na klupi, već pitanje je hoćemo li ga uopće vidjeti danas još. I nije prošlo, malo sreće, opet 33-18 ostaje na semaforu, a na drugoj strani Klarica već napada, Klarica pod prekršajem. Duvnjak je odradio svoju rolu, nema potrebe ga trošiti ili raubati, kako se to voli reći, pred jedno ovako važno natjecanje. To je sve dio zamisli Hrvoja Horvata u ovoj utakmici. A sprema se i nova promjena u našim redovima. Grahovac. Evo još jednog kružnog napadača, četvrtog na ovom našem rosteru. Karačić. Klarica. Klarica traži rješenje sa Šipićem, ali suci su nam oduzeli loptu. Pokazuju da je to bio prekršaj u napadu. Ide talijanska kontra. Brzo pleti Talijani. Šarac je namirisao priliku. Presjekao je to Šarac. Ide dobar protok lopte, ali ipak smo ju ispustili. I sada kontra Italije koja će biti realizirana. Istrčao je Andrea Parzini. 33-19.
Cezar. Evo novog pogotka. Ovoga puta s krila Marin Jelinić. Marin Jelinić, 27 pogodaka u Europskoj ligi za našički Nexe ove sezone, ali ponovno nam se događa sada kao i u prvom dijelu. Situacija u kojoj Italija prebrzo dolazi do pogotka, prejednostavno dolazi do pogotka nakon brzog centra. I s time naravno nije zadovoljan Horvat koji već kori naše igrače zbog ovog obrambenog propusta. Karačić. Jelinić. Šarac fino, strpljivo do pogotka. Na drugoj strani težak promašaj. Nije iskoristio iznimnu priliku Davide Bulzamini. Otišlo je debelo pored vrata, pao je Bulzamini i zato je zaustavljena igra da se prebriše to. Proklizao je Bulzamini. Karačić ispustio je Klarica loptu, ali evo jednog otpatka kojeg smo uzeli i nema pogotka, nego prekršaj u napadu. Pokazuju suci, to je Paolo Kraljević bio. Ostaje 35-20, juriša Italija po gol i neće ga naći jer ne da to da prođe Slavić i Jelinić u čistoj situaciji. Vodimo 16 razlike, 36-20 na ulasku u zadnjih 10 minuta. Publika razgaljena, sretna, oduševljena onim što vidi, a vidi lepršavu Hrvatsku koja pokazuje za Italiju nedostižnu razinu i kvalitetu. Sutra se trebala igrati još jedna utakmica s Italijom zatvorenog tipa u Poreču, ali odustalo se od toga. Italijani su se ipak predomislili da ne bi, da je to prezahtjevno za njih i zbog ozljeda i zbog umora i od toga se odustalo. Pa se na kraju, dakle, fokusiramo na ono što slijedi. Na Sveta Tri kralja Makedonija u Poreču na HEP kupu 6. siječnja, 2 dana poslije. Utakmica protiv Izraela kao zadnji test za ono što nam slijedi, a to je skupina G svjetskog prvenstva u Jönköpingu, Egipat, SAD, Maroko s naglaskom na 13. i Egipat. Šarac. Još jednom puca Šarac sa svoje pozicije, ali pogotka nema. Na drugoj strani lijepa kontra, lijepo bačeno, ostvareno je višak i evo Umberta Bronza koji je to istrčao i pogodio. Grahovac nije uspio primiti ovu loptu. Italija je vrlo rijetko imala neke serije, 3-0 seriju u prvom dijelu kad je Horvat i tražio timeout, sada opet prilika da Italija dođe do 2 vezana pogotka i ide timeout Italija ovoga puta, traži razgovor Riccardo Trillini sa svojim igračima. Allora, adesso giochiamo Porto con Pablo di qua e Pari qui. Se non riusciamo a trovare delle situazioni buone a scalare, giochiamo sempre 7 contro 6 con Flensburg. Quindi pivot 2-3 da una parte e dall'altra, va bene? Ascoltate, però questo dobbiamo continuare a correre, non pensare al Porto. Quando arriviamo su quelle belle terze fasi
non siamo costretti a tirare dall'ala, ricominciamo a giocare, andiamo. E cambio tu per puzza, Trideset 21, da vidimo može li doista Italija odgovoriti kakvom serijom, odnosno dvama pogodcima u nizu. Prazna su talijanska vrata. Sada oni 7-6 i dolaze do pogotka. Zato je bio i timeout da se preslože i da probaju ovo odigrati. Klarica, Karačić, Kraljević, brzi protok lopte, Klarica, pod prekršajem puca Klarica, to je deveterac za Hrvatsku. Ide nova naša akcija od Nikole Grahovca. Ovo je dosta oštro bilo. Šarac je primio jedan udarac. Sad su dosta grubi Italijani u ovoj fazi. Čvrsto se tamo postavlja Parzini. Italija traži pasivan napad, ali nema govora o tome. Klarica, kakav potez. Super akcija. Luka Lovre Klarica pod gredu za 37-32. Italija brzo pokušava odgovoriti. Slavić još jednu loptu brani. Karačić i ovo pod gredu. Publika i klupa naša na nogama. Bomba sada Karačića. Čulo se baš kako je zazvonilo u dvorani. Od grede za 38-22. Sve je u redu, ide utakmica dalje, utakmica koja je u podmakloj fazi. 6 minuta, malo više, ostalo je do kraja. Rezultatski nema ovdje već odavno nikakvih neizvjesnosti, a imat ćemo, vjerujem, ubrzo i priliku razgovarati u izravnom prijenosu sa izbornikom Horvatom, čuti i njegove zaključke, njegove dojmove nakon ove prve pripremne utakmice. Označen pasivan napad, Maroki se muči, prekršaje. Manojlović probao je proigrati na crtu, Slavić baca za Klaricu, ide čista naša kontra, može li Klarica sam? Može. Može izdržati nalete suparnika, sačuvati snagu i mirnoću u realizaciji. 39-22. Dojam je da bi ovdje
vrlo lako moglo biti i 20 razlike da je potrebno, ali ne treba sada ganjati nikakav rezultat, niti neke rekorde. Igrala je Hrvatska dosta puta s Italijom rukometne utakmice, trebalo bi se vratiti u prošlost, vidjeti koliko je to pobjeđivala Hrvatska Italiju, s kakvom razlikom, ali znalo je biti i vrlo gustih, da tako kažem, dvoboja u tim pripremnim susretima. Znali su nas Talijani namučiti. Prije jedno 5-6 godina jedna takva utakmica igrala se i na HEP kupu. Međutim, ovo danas je nešto posve drugačije. Potpuno jednosmjerna utakmica u kojoj Italija, ipak kažem, nije dorastao suparnik za ovakvu Hrvatsku. Karačić. Šarac. Pored vrata. Ovo je Davide Bulzamini. Nemamo, nažalost, ovoga trenutka vratarske statistike, možda ćemo ih imati naknadno, ali i u prvom dijelu Šunjić i u drugom dijelu Dino Slavić dali su itekako svoj doprinos ovom rezultatu i ovoj uvjerljivoj pobjedi. Klarica, vratnicu je pogodio Marin Šipić, šut na prazan gol, ide fino. To se mora priznati, ovo nije lako pogoditi, dijagonala sa suprotne strane, to je sa suprotne polovice, to je Umberto Bronzo, evo tog poteza. Karačić, ide lopta u aut, ali od jednog talijanskog igrača koji je to skrenuo. Ulazimo u zadnje 2 minute. Još jednom šut na prazna vrata i još jednom pogodak. Još jednom gol. Sad se u strijelce upisuje i Andrea Coleulori. Taj vratar talijanski, jedan od trojice koje smo danas vidjeli. Pokušavamo, isprobavamo varijante u napadu, dogodi nam se greška ili nerealiziran napad, pa onda primamo ovako gol u trenucima kad smo bez vratara. Šarac, Klarica, Grahovac sam kao duh, potpuno neometan. Evo i Nikole Grahovca. Evo još jednog našeg pivota koji se upisao u strijelce. Vidjeli smo i Musu i Šipića i Leona Šušnju koji je efektno pogodio sada i Grahovac na ulasku u zadnju minutu. 40-25. Velika pobjeda Hrvatske protiv Italije. Lijepo je vidjeti publiku, ženu rukometu, ženu sporta u Puli. Hrvatska ne gostuje često u Puli, odnosno ne igra često u Puli. Označen pasivan napad, ali je prošlo ipak. Realizirali su ga Talijani. Axel Opedisano. 40-26. Biće prilike za dio ljudi koji su danas ovdje u dvorani Mate Pavlova da i 6. odnosno 8. siječnja vide i te dvoboje na HEP kupu u Poreču. Ovdje je gotova priča za večeras. Jedan, rekao bih,
festival rukometa, pršava utakmica bez značaja rezultatskog, ali lijepo je vidjeti pobjedu, ovako uvjerljivu, pa makar protiv Italije, reprezentacije koja ipak ne spada u onaj prvi pa ni drugi ešalon europskog rukometa, ali pobjeda koja je ostvarena za početak naših priprema svakako je dobro došla. Vidjeli smo Hrvatsku koja je željna, prije svega rekao bih, igre, željna ovog reprezentativnog rukometa. Naši igrači silno motivirani, ozbiljno shvatili ovaj dvoboj. Vrlo rano su stekli prednost, prednjačio je Lovro Mihić u toj ranoj fazi utakmice koji je i obrambeno i napadački povukao. Izgradili smo prednost, otišli s plus 9 na predah. U nastavku je to raslo i do 17 razlike, na koncu 40-26. Malo smo skinuli nogu s gasa u zadnjih nekoliko minuta, što je logično, i upisali smo ovih plus 14 za kraj. Ostaćemo naravno ovdje i dalje, čućemo i prve dojmove našeg izbornika Hrvoja Horvata nakon pobjede protiv Italije uoči nadolazećeg svjetskog prvenstva u švedskom Jönköpingu. Da vidimo malo i kako izgleda ta statistika za kraj. Pozdrav za publiku u Puli koja je uživala u ovoj našoj predstavi. A idemo mi polako prema jednoj reklami, a onda i Hrvoje Horvat sa svojim prvim dojmovima. Ponovno slikom u Puli u dvorani Mate Parlov koja slavi ovu pobjedu Hrvatske protiv Italije. Izbornik Hrvoje Horvat. Izborniče, čestitke prije svega. Pripremna utakmica samo 3 dana nakon okupljanja. Vidjeli smo, rekao bih, lepršavu hrvatsku igrače, motivirane, željne ovakvog jednog ambijenta i nastupa. Jeste li zadovoljni? Pa evo, sami ste rekli, prekrasan ambijent, dečki su uživali, moglo se to vidjeti na terenu. Italija je protivnik promjeri u ovoj fazi priprema i evo veseli izvedba, iako imamo neke stvari za prigovoriti. Prvo poluvreme smo možda stajali malo preširoko, dozvolili smo par golova koje ne bi smjeli dozvoliti. Tako imamo opet stvari koje treba popravljati, ali evo veseli ova atmosfera, izvedba, koncentracija. Vidi se da su dečki svjesni situacije u kojoj se nalazimo. Primijetio sam da ste insistirali i na toj našoj tranziciji, na tim uvjetno rečeno lakim golovima, da je to jedan od segmenata igre u kojem ćete tražiti šansu da dolazimo na svjetskom prvenstvu u takve situacije. Da, mi smo svjesni da je obrana naš zaštitni znak mora biti, da moramo doći dvije dobre obrane na prvenstvo, ali moramo to jače naplaćivati lakim golovima. Teško je danas igrati 6-6, 60 minuta i tu ćemo tražiti najmanje 3 do 4 gola po poluvremenu iz tranzicije i morat ćemo potrošiti određen dio priprema upravo na tu tranziciju prema naprijed. Vidio sam da ste praktički svima dali šansu, ali bilo je igrača koji danas nisu ulazili. Jesu li razlog ozljede ili neke poštede? Pa evo, poštedu smo dali Lučinu koji je na zagrijavanju malo osjetio rame, tako da nismo htjeli ništa riskirati, evo se njima. Okrnjeni smo, slabljeni smo za ovo svjetsko prvenstvo, imamo brojna izbivanja, možda nekako se nameće to desno krilo, desna strana. Recite nam kakva je situacija sa Čupićem, jer je Čupić definitivno otpao? Pa evo, nažalost, Čupiću koljeno ne da nastupi, on je jedan od najjačih boraca i kad on kaže da ne može, onda znate da je došlo do toga da ne postoji nikakva šansa da nastupi. Dugo smo ga čekali, imamo respekt prema Čupiću i zato smo ga i stavili tu na širi popis da čekamo koliko god možemo, ali evo jednostavno zadnje pretrage su nam rekle to da medicinska služba ne dozvoljava da on nastupi na prvenstvu, da bi bilo preopasno. Ivan Martinović je ovdje i on je dobio poštedu kao rekonvalescent, ali s tim bi trebalo ipak biti sve okej. Pa dobro, sutra ujutro imamo nekakve dodatne preglede s njim, još ga uvijek boli taj zglob kod odskoka, isto koji slučaj sa Lučinom nismo htjeli riskirati.
Idemo malo prema Jönköpingu, brzo će doći 13. siječnja naša prva utakmica, suparnik super zahtjevan, da tako kažem, to je Egipat, reprezentacija koja će uvelike odrediti naš cijeli smjer na svjetskom prvenstvu. Pa dobro, da, sigurno da je utakmica bitna, da moramo ići kolo po kolo. Čeka nas jedna neevropska zemlja koja je bila zapažen ulog odigrala i na zadnjem svjetskom i na olimpijskim igrama. Maksimalan respekt prema Egiptu. Mi isto znamo da smo mi Hrvatska koliko možemo dobro odigrati. Spremamo se, primarno vodimo brigu o nama, o tome da mi budemo pravi, da se tu poboljšamo, a tek tamo neposredno pred prvenstvo ćemo se početi taktički pripremati baš na Egipat. Jako nam je utakmica bitna, svjesni smo šta ona nosi, ali evo ići ćemo utakmicu po utakmicu. Volili bi otvoriti naravno sa pobjedom, uvelike nam to onda olakšava put dalje, tako da evo vjerujem da ćemo 13. biti spremni pravi. Riječ dvije je preostala, dva suparnika. SAD ne bi trebao biti problem kao outsider naše grupe, ali Maroko treba shvatiti ozbiljno. Pa dobro, apsolutno. Maroko je reprezentacija koja je pobjedila Tunis, uzela medalju na tom afričkom prvenstvu. Vidimo i znamo koliko je dobar Tunis kad nisu uspjeli doći do medalje na jednom prvenstvu Afrike. Moramo respektirati svakog protivnika, tako da evo, ići ćemo kolo po kolo. Moramo preko te Afrike do tih olimpijskih igara, tako da evo, spremamo se u tom smjeru. Još 10-ak dana priprema, tako reći, možda koji dan više. Dvije su još utakmice ostale, Makedonija i Izrael. Što ćete spremiti sada za ovaj završni dio priprema? Pa evo, čekat će nas 4 do 5 paklenih dana na otvaranju nove godine 2023. Gdje će stvarno biti teško igračima. Tu moramo stvarno zadnje te korekcije napraviti i fizički još taknuti ekipu, tako da Croatia Kup ćemo dočekati sigurno umorni, ali maksimalno spremni. 5-1 je ostala ta jedna zona koju nismo danas puno probali i imat ćemo još nešto u tranziciji prema naprijed, tako da evo, čeka nas napornih 7-8 dana. Hrvoje, hvala puno na razgovoru i svako dobro nove godini. Hvala, sve najbolje svim našim navijačicama i navijačima. Hvala lijepo. Bio je to naš izbornik Hrvoje Horvat nakon pobjede protiv Italije u toj pripremnoj utakmici koju smo odradili u Puli, a imamo i novog kandidata, imamo i Marina Šipića. Jedno brzinsko pitanje, kad nas već tako dugo čekaš, Marine, ono što sam primijetio, lepršavi ste, izgledali ste lijepo, izgledali ste poletno, rekao bi da imate jako puno motiva, svi skupa. Pa da, imamo jako puno motiva, mislim da je to jako relativno mladih i novih momaka i ljudi se žele dokazati, da smo služili to isto. I slijedi prvenstvo u kojem bi se svi volili i vjerujte mi vratiti s medaljom, tako da mi ćemo sve da to ostvarimo. Nadamo se da će biti tako, nećemo te zadržavati. Hvala puno na razgovoru i sretno nove godini. To je to od nas za večeras iz Pule. Idemo polako prema kraju ovog izravnog prijenosa. Poziv za sve vas da budete s nama i 6. siječnja na HEP Kupu iz Poreča. Utakmica protiv Makedonije, 2 dana kasnije protiv Izraela. Onda je naravno svjetsko prvenstvo samo jedino na RTL-u početak 11. siječnja, ali naša prva utakmica 13. protiv Egipta. Toliko za večeras iz Pule. Lijepi pozdrav, doviđenja.